Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. Gradska knjižnica Solin dobila je novog ravnatelja, diplomiranog knjižničara Ivana Peroša. Potvrdilo je to Gradsko vijeće Solina na 25. sjednici Gradskog vijeća održanoj proteklog tjedna u Domu kulture Zvonimir. 36-godišnji Ivan Peroš iz Solina novi je ravnatelj Gradske knjižnice Solin, čiji je zaposlenik od 2013. na mandat od 4 godine koji počinje 26. studenog, imenovalo ga je Gradsko vijeće Solina. Nakon možda i 20 godina ravnateljstva gospođe Karmen Borković, znači upravno vijeće knjižnice je provelo javni natječaj, imali smo dvije zamolbe za ravnatelja. Gradsko vijeće je danas svojom odlukom donijelo rješenje da se za ravnatelja Gradske knjižnice Solin na 4 godine imenuje gospodin Ivan Peroš. On je sukladno i natječajnoj dokumentaciji, osim što zadovoljava formalne uvjete, i ponudio plan svoga rada. Nadamo se da će taj plan, koji je ambiciozan i znajući kolike ima kvalifikacije za obavljanje ove važne funkcije, da će grad ići naprijed. A ovo je prilika i da se zahvalim gospođi Karmen Borković na ovom dugogodišnjem ravnateljstvu. Ona je vjerojatno i odlučila više da se neće kandidirati. A evo, prva nekako točka gdje će novi ravnatelj gospodin Peroš imati je, budući da se očekuje pre kraja godine, donošenje proračuna grada, gdje Gradsko vijeće raspravlja i u planu rada Gradske knjižnice, kako financijski, tako i u ovome svome poslanju, znači što je sama funkcija Gradske knjižnice, da ćemo biti zadovoljni s tim prijedlogom i upoznati ga. Evo, ja mu želim od srca uspješan rad. Gradsko vijeće usvojilo je izvješće o radu dječjeg vrtića Cvrčak za proteklu pedagošku godinu. Ravnateljica Anđela Bijuk ovom je prilikom izvijestila vijećnike kako je koronavirus onemogućio održavanje brojnih planiranih manifestacija. Za vrijeme lockdowna smanjio broj djece u vrtiću, no bez obzira na sve, bili su u stalnom kontaktu s roditeljima preko e-vrtića. Na svima nama zajedno je da radimo još više na poboljšanju materijalnih uvjeta rada u vrtićima, da osiguramo da svako dijete, barem dijete zaposlenih roditelja, ima mjesto u dječjem vrtiću. I bilo je jedno od pitanja da li će doći do razdvajanja ustanove. Ja sam tu rekao, sad ću ponoviti, da smo na tu temu sam imao razgovor sa načelnicima općina i zapravo sam iznio činjenično stanje, jer prema pedagoškim standardima već sada broj djece samo na području grada Solina prelazi granice jedne ustanove, to je nekih 500 djece bi trebalo biti u ustanovi, mi već u Solinu imamo oko 800 djece, tako da je neminovnost tog razdvajanja. Dapače, načelnici su svjesni toga i vrlo vjerojatno mi smo već sada potakli tu proceduru razdvajanja ustanove na područje grada Solina i ostalih općina. Oni su upoznati s tim, uputili smo jedno preliminarno mišljenje prema ministarstvu. Evo, očekujem odgovor i vjerujem da ćemo u jednoj bližoj perspektivi imati ustanovu dječjih vrtića isključivo za područje grada Solina, ali ponovno naglašavam, naravno usklađeno i u dogovoru sa ostalim osnivačima. Potom su uslijedila vijećnička pitanja. Davora Mikasa iz stranke Bolji Solin zanimalo je li projekt poslovnog centra Rupotine siguran s obzirom na teren na kojem se nalazi. Odgovorio mu je gradonačelnik. Radovi idu uobičajenom dinamikom, napravljene su geotehnička istraživanja, naravno, koje su predvidjele sve ono na kojem se terenu nalazi, tako da, naravno, to su radile stručne osobe, to je radio Institut građevinarstva, prema tome nemam razloga ne vjerovati njima, projektantima i svima oni koji su sudjelovali u tome. Ja čvrsto vjerujem struci, u ovom slučaju isto struka u pitanju, tako da ne vjerujem da bi moglo doći do pomicanja ili propadanja trajno u kom smislu. Na pitanje u kojoj su fazi radovi, gradonačelnik odgovara. Napravljeni su dio zemljanih radova, nalivene su, trenutno su ovi betonski radovi, nalivanje dole ploče, zidova sa strane, i ja vjerujem, ukoliko ne bude nekih nepredviđenih stvari, da ćemo u roku koji je predviđen, znači 8 mjeseci, imati završen taj objekt kao prvu fazu. I naravno, što je najvažnije, da bi mogli otvoriti novi dječji vrtić za iduću pedagošku godinu i svi oni sadržaji o kojima smo govorili, je li to knjižnica, ambulanta, zapravo sve ono što je potrebno ljudima koji žive na tom području. Vijećnik SDP-a Mario Jaman zatražio je da se na jednoj od sljedećih sjednica
da uvrsti točka o stanju sigurnosti u gradu Solinu. Gradonačelnik mu je odgovorio da je u stalnom kontaktu s policijom. Proteklog je tjedna sudjelovao i u videokonferenciji na kojoj su uz njega sudjelovali načelnici općina čije područje pokriva policijska postaja Solin i splitsko-dalmatinski župan. Na drugoj liniji u Zagrebu videolinku je bio glavni ravnatelj policije i pomoćnik ministra. Glavna tema razgovora je bila uređenje, završetak uređenja policijske postaje u Solinu. Negdje sredinom 11. mjeseca trebalo bi biti završena ova prva faza, znači vanjsko uređenje sa svim novim zatvorima i sa svime, a tema je bila kako urediti i interijer, odnosno unutrašnjost policijske postaje koja je također u jako lošem stanju. Svi smo izražili spremnost da financijski sudjelujemo u tom projektu. Mi već sada u proračunu imamo osigurano 150.000 kuna. Dogovor je da to realiziramo ovu godinu. Općine se obvezale po 50.000 kuna, županija 200.000 kuna, a ostatak od 50% nekih sredstava je ukupan projekt uređenja, cijelog unutarnjeg uređenja, cijele zgrade je oko 900.000 kuna, osigurat će ministarstvo. Tako bi na proljeće 2021. Solin trebao imati potpuno uređenu policijsku postaju na veliko zadovoljstvo policijskih službenika, ali i svih onih građana koji u nju dolaze. U povodu blagdana Svetog Mihovila, zaštitnika policije, grad Solin je tradicionalno dodijelio nagradu Policajac prijatelj zajednice, koja je ove godine pripala Vladi Rubelju, policijskom službeniku iz policijske postaje Solin. Kao i svake godine, pa i ovu 14. za redom, grad Solin je obilježio Dan policije i blagdan Svetog Mihovila, njihovog nebeskog zaštitnika, svečanim prijemom policajaca te uručenjem nagrade najboljen od njih. Riječ je o inicijativi koju je prvu pokrenuo upravo grad Solin. A danas, nakon skoro desetljeća i pol, taj isti trend prate i okolni gradovi u županiji. 14. godinu zaredom zapravo imamo ovu dobru praksu da na prijedlog policijske postaje, odnosno policijskih službenika, jer to je ono važno da ta nagrada, prijedlog nagrade dolazi iz same baze, imamo dodjelu za najpolicajca godine. Ove godine je to mladi policajac, Vlado Rubelj, koji je, neću reći tek zakoračio u policijske vode, evo reći radi 5-6 godina. Prošle godine smo imali jednog starijeg kolegu taman pred mirovinu i to je zapravo ono što i oslikava rad policijskih službenika, ta jedna sinergija između mladih kolega, čuli smo i od samog nagrađenog, između mladih policijskih službenika i starijih kolega je vrlo važna da bi taj policijski rad bio što uspješniji. Ove godine ta čast pripala mladom Vladi Rubelju, 26-godišnjem policajcu koji je ubrzo nakon završene srednje škole upisao akademiju te već sa 20 godina nastavio obiteljsku tradiciju. Posebna je čast u tome što nagradu dodjeljuju upravo njegove kolege, što mu je zasigurno motivacija za daljnji rad. Mislim, posljednjih godinu dana, ja zadnje 2 godine radim na izričice na prevenciji kaznenih djela, suzbijanju zlouporaba droga, te ako se desi neko teško kazneno djelo na postojanom području, tada se aktiviramo ja i kolega i ostali djelatnici krim policije. Skoro svaku smjenu imamo mi neku akciju ili nešto šta vama to u očima kao nešto veliko, a meni je to svakodnevnica. Biti policajac nije ni malo lagan posao, no motiva među mladima ne nedostaje, što pokazuje kako u Solinu zaposleno na desetke policajaca s akademskom izobrazbom. Mi u policijskoj postaji Solin imamo zavidan broj mladih policijskih službenika, tako da se tu ne osjeća manjak mladih ljudi. Čak što više, mi smo se ove 2 ili 3 godine solidno pomladili, tako da sam ja u svojstvu načelnika i zamjenik među starijima, pa hvala Bogu, evo, kolega Rubelj je prvostupnik javne uprave, a ja sam rekao već uvodno da mi imamo preko 10 policijskih službenika koji su akademskog obrazovanja, pa zašto ne biće i od njih neko rukovoditelj u policijskoj postaji. Suradnja policije i gradske vlasti u gradu Solinu je na visokom nivou, što se osobito pokazalo za vrijeme koronavirus pandemije, gdje je zajedničkim radom, uz pomoć svih ostalih dežurnih službi, epidemija stavljena pod kontrolu, te su uspješno implementirane sve mjere stožera civilne zaštite. Ta suradnja se posebno dobro i kvalitetno očitovala u vrijeme pandemije, odnosno u vrijeme ograničavanja i rada ugostiteljskih objekata i ograničavanja kretanja, gdje smo zapravo isprepletali se u radu, nadopunjavali jedni druge, pomagali policijskim službenicima u kontroli provođenja odluka stožera civilne zajednice. Ono što posebno veseli je sve niža stopa kriminaliteta u najmlađem gradu u Hrvatskoj, te sve manji broj najtežih kaznenih djela. Ova godina nama je, ajmo reći, kad gledamo brojčane pokazatelje, tu smo negdje na razini prošlogodišnjih.
Međutim, teških i najtežih oblika kaznenih djela smo, hvala Bogu, pošteđeni. Znači, ove godine nema evidentiranih. U blagom je porastu su kaznena djela koja se progone po prijedlogu oštećenog. Mislim, kad se sve sumira, da je za ovih prvih 9 mjeseci stanje sigurnosti doista veoma povoljno. A plod uspješne suradnje je i moderniziranje solinske policijske postaje, koja inače pokriva i 3 okolne općine, što će zasigurno našim momcima u plavom olakšati i pomoći u svakodnevnom radu. Plod takve jedne dobre suradnje sa policijskom postajom, a i sa Vijećem za prevenciju kriminaliteta, na čiji je poticaj zapravo ova nagrada i ustanovljena, je obnova zgrade policijske postaje u Solinu i evo, negdje za pola godine na proljeće dobit ćemo iznimno uređen, kvalitetan objekt izvana, a zapravo i jednom dobrom suradnjom i grada Solina, policijske postaje, ministarstva, općina, uredit će se unutarnji interijer, tako da će prije svega policijski službenici, ali svi korisnici, sve stranke koje dolaze za bilo kakve usluge, imati bolju, kvalitetniju, a rekao bi prije svega primjereniju uslugu. Za kraj, još jednom svim policajcima čestitamo blagdan Svetog Mihovila, dan njihovog nebeskog zaštitnika i dan policije, jer upravo oni su jamci ustavnog poretka i sigurnosti u društvu. Kulturno-umjetničko društvo Salona završilo je upise u školu folklora za djecu u školske dobi. Upisi u jedno od najstarijih kulturno-umjetničkih društava na ovim prostorima, koji osim plesa djecu uči i o bogatoj kulturnoj baštini, ove su se godine zbog epidemije koronavirusa vršili isključivo online. 8 novih članova folklorne grupe Kuda Salona od ovog tjedna, kada počinju probe, priključuju se dosadašnjim članovima. Upisi su se ove godine zbog epidemije koronavirusa vršili isključivo online. Pa evo, mi smo vršili upise u dječje folklorne grupe, znači to je uzrast od 1. do 8. razreda osnovne škole i u tom uzrastu imamo 3 dječje grupe. Znači jednu najmlađu koja je 1., 2., 3. razred osnovne, imamo srednju dječju grupu koja je 4. i 5. razred osnovne i najstariju dječju koja je 6., 7. i 8. razred osnovne i ona je kao dječji ansambl. Ona djeluje kao dječji ansambl. Ove godine malo je situacija specifična, ali bez obzira na to mi smo se odlučili za te upise jer da krenemo, roditelji su već na kraju ljeta nazivali hoće li biti šta od prova, djeca su nestrpljiva, one ovo vole. I tako da, da smo se odlučili da krenemo sa tim probama, normalno po svim ovim epidemiološkim mjerama. Biti član folklorne grupe donosi brojne pogodnosti. Spoje to igre i učenja, putovanja i neka nova prijateljstva, uspomene su koje ostaju zauvijek. A djecu to privlači i najprije jedna igra, jedan iskren pristup prema njima. Uče plesat, uče pjevat, tu se druže. Nakon nekog vremena, kad već steknu neka iskustva, imaju mogućnost nekih putovanja, druženja sa ostalom djecom. Tako da to je nešto što njima najvjerojatnije odgovara i oni se onda odlučuju lako za taj folklor. Mada mi tili da je malo i više interesa, ali smo mi zadovoljni sa ovim što imamo. Kud Salona jedno je od najvećih kulturnih društava u Solinu, te djeluje u nekoliko sekcija. Osim škole folklora, mi imamo prvi plesni ansambl, imamo žensku klapu, imamo orkestar, imamo veteransku grupu. Upravo smo sada počeli sa radom i sa novom sljedećom sekcijom, to je ženska vokalna skupina koja će imati na repertuaru folklorno pjevanje. Bilo a cappella, bilo uz pratnju mandolinskog ili tamburaškog orkestra. Tako da je to, ja danas imam prvi ansambl sa 22 plesačice i sa 14 plesača. Moram se pohvaliti da je to rezultat baš tih dječjih škola. Tako da smo ove godine prebacili u prvi ansambl 6 curica i 2 plesača. Tijekom godina rada osvojili su brojna priznanja i nagrade. Dobili smo nagradu i grada Solina, dobili smo županijsku nagradu. Nastupali smo diljem Europe, moramo se pohvaliti da smo bili i u Africi i u Južnoj Americi. Ove godine smo trebali ići u Grčku, nažalost to je stornirano. Isto tako je ove godine po prvi put trebao ići i dječji ansambl na svoju prvu turneju u Makedoniju, koja se isto tako
odustalo se od toga, mada smo mi poslali video snimke, tako da se eto na taj način može taj festival održati preko video snimaka. Ali imamo obećanje od tog istog festivala da će nam djeca ići iduće godine. Sve za njih je fenomenalna stvar i poticajna stvar za rad. Ova turbulentna godina, nažalost, onemogućila je brojne nastupe i putovanja. Kako je to sve utjecalo na članove, objašnjava nam Boban. Meni je to jako teško palo, jer mi je to prvi put u ovih 43 godine koliko se ja bavim da sam imao ovako prazan hod, da tako kažem, mada se u ovom društvu uvijek ima šta raditi, ali ne mislim na aktivniji posao, nastupi, turneje, te stvari. Plesačima i plesačicama isto tako jako teško palo, jer smo mi navikli preko lita da od Tučepa, Vodica, Baške Vode imamo nastupe u Solinu, imamo nastupe po cijeloj Hrvatskoj. Toga ove godine nažalost nije bilo. Nije nam bilo ni tog koncerta sa prijateljima iz Siska koje smo trebali napraviti u Solinu na zatvaranju Solinskog ljeta, isto tako zbog te korone, ali sad ćete, život ide dalje, moramo se na to priviknuti. Kroz kut salona tijekom minulih godina prošlo je nekoliko stotina solinskih kulturnih amatera. Uz ostala kulturno-umjetnička društva, kut salona čini okosnicu kulturnog i glazbenog života, te kvalitetom spada u sam vrh hrvatske amaterske folklorne scene. Radno je ovih dana i u košarkaškom klubu Solin. Nakon svečane sjednice gradskog vijeća povodom Dana grada Solina i blagdana Male Gospe, na koji su uručene osobne i kolektivne nagrade za 2020. godinu, između ostalog i KK Solin, solinski košarkaši nastavljaju s trenizima i pripremama za nove pobjede, a tome će pridonijeti i nova pojačanja. Nakon više mjesečne pauze uzrokovane koronavirus pandemijom, sportski život se u najmlađem gradu u Hrvatskoj polako vraća na staru. Tim povodom smo posjetili Luku Vukovića, predsjednika košarkaškog kluba Solin, koji nam je otkrio kako teku posljednje pripreme pred početak sezone. Koronavirus je nešto što nas je sve zateklo i morali smo se s njom znati nositi u određenom trenutku. Prošlu sezonu smo nekako zaboravili zbog toga što je ona bila i prekinuta i svi rezultati su zaboravljeni, nitko nije išao u veći rang natjecanja i od ove godine krećemo kao da se ništa nije dogodilo. Mi smo krenuli sa pripremama iza Velike Gospe, trudimo se koliko možemo iskoristiti termine koje imamo, ali kao što znate, još uvijek djeca ne mogu trenirati u školskim dvoranama. To je malo nezgodno, sada je došla odluka od stožera da samo djeca koji su unutar istoga razrednog odjeljenja mogu trenirati u dvorani zajedno. To je nama naravno nezgodno, jer koliko djece iz istoga razreda imate unutar kluba, mogli bi raditi trening sa troje djece. Osim seniora, koji će s novim pojačanjima napasti vrh tablice te se time pokušati vratiti u elitni rang domaćeg košarkaškog natjecanja, veliki je naglasak i na poznatu školu košarke, koja s čak 4 dvorane se može smatrati među najboljima u Hrvatskoj. Mi radimo i trudimo se omogućiti koliko toliko dobre uvjete za treniranje. Tako smo prošli tjedan iznajmljivali dvoranu na Drečevcu, privatnu dvoranu i plaćali od svojega novca kako bi omogućili uvjete na treningu, a da ne trče samo van. Nadam se da će se uskoro prva momčad moći trenirati u školskim dvoranama, tako da će se osloboditi prostor za djecu. Što se tiče sezone same, sretan sam što su nam se dva igrača koja su bila išla u prvu ligu u košarkaški klub Omiš vratila nazad nama, tako da nam je roster ojačan, a još nije službeno, ali posudit ćemo dva igrača, jednoga iz Omiša, jednoga iz košarkaškog kluba Ribola Kaštela, tako da ćemo ponovo, ja se nadam, biti favoriti za osvajanje naslova. Globalna pandemija je utjecala na čitav sportski svijet, pa tako ni košarkaši nisu prošli neokrznuto. Kako se vraćati u natjecateljsku formu, te koji osjećaj igrati i vježbati pred praznim tribinama, naš sugovornik nam odgovara. Bez navijača u principu još nismo vidjeli kako je igrati, tek sada imamo dvije utakmice koje ćemo odigrati bez navijača. Ja ne mogu reći da smo mi imali uvijek pune dvorane, to je druga hrvatska liga. Košarka općenito nije sport koji je toliko popraćen u Hrvatskoj, tako da neće to previše utjecati. Mislim da će svi ovi gledatelji koji bi nas željeli gledati moći to napraviti svakako, jer ćemo moći osigurati dovoljan razmak na tribinama. Sigurno da je bilo nezgodno. Mi smo imali dva igrača koja su bili pogođeni koronavirusom. Na svu sreću nisu razvili
nikakve simptome, tako da je to ok. Oni su se sad priključili momčad i negativni su i treniraju normalno. Čime su zadovoljni, a što su unaprijedili u tokom prošle sezone, upitali smo gospodina Vukovića. A evo što nam je odgovorio. Košarka kao i svi sportovi u Hrvatskoj nekako se vežu na reprezentativne uspjehe. Hrvatska reprezentacija nije pokazivala nikakve veće uspjehe i to se odražavalo na broj djece u klubovima. Ne samo u košarci, nego u rukometu i u ženskoj košarci i općenito u svim klubovima u Solinu. Ono što se mi trudimo napraviti i u čemu sam ja sretan što smo uspjeli, mi smo povećali broj djece sa 50 na 75, sada i naše obećanje da će biti 100 djece u košarkaškom klubu Solin. Mislim da je osnovno ponuditi dobre uvjete rada, to mi imamo, nitko nema 4 dvorane za trenirati kao što Solin ima, i ponuditi dobru edukaciju, dobre trenere. Mi imamo dobra trenerska imena koji rade dobro s djecom, djeca to prepoznaju, roditelji to prepoznaju i zato broj djece raste. Bez obzira na teško razdoblje iza njih, košarkaši su spremni za novu sezonu, za koju se nadaju kako će biti uspješna, te kako će se njome vratiti u prvu ligu, gdje bi ponovno pred punim dvoranama pokazali kako košarka i grad Solin idu ruku pod ruku. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada srdačan pozdrav!